Prvo se zahvaliti svim članovima stranke, dužnosnicima i zastavnicima ovdje na Saboru koji su izdržali sve silne pritiske, došli ovdje, bili hrabri ljudi i omogućili demokratske izborne procese u Domovinskom pokretu. Ja sam taj kao predsjednik stranke koji sam birao tajming, koji sam htio da ovo bude u ovo vrijeme ljeta, znajući pred koja iskušenja dolazimo u narednim mjesecima, gdje su i manje u fokusu, što cijelo vrijeme govorimo nam predsjednički izbori, ali značajno većem lokalni izbori, i gdje pozivam sada, već danas, očekujući da će nam se svi dobrohotni ljudi unutar Domovinskog pokreta priključiti, bez obzira na kojoj su strani bili u ovom unutar stranačkom procesu, i da ćemo zajedno nastaviti dalje. Ukoliko se u kratkim crtama pitate o čemu se ovdje radilo, ovdje se radilo o borbi jedne ideološke struje, dakle one jezgre Domovinskog pokreta protiv tehnomenadžera i pokušaja upravljanja Domovinskog pokreta na taj način. Jedan scenarij koji je meni odavno bio jasan, poznat, gledali smo ga u drugim strankama, znali smo da je to ples za jedno ljeto i jednostavno mi smo se kao ljudi s integritetom dali manipulirati od strane nekakvih igrača iz Sjene. Pred nama su vrlo veliki izazovi, dakle, i ostvarivanje naših obećanja koje smo dali glasačima Domovinskog pokreta, ali i hrvatskim građanima, hrvatskom narodu. Pred nama su vrlo zahtjevni procesi jačanja organizacija na terenu i po prvi put ulazak, prelazak granice RH i jačanje naših strukture u Bosni i Hercegovini i dijaspori. To je nešto što naši ljudi očekuju od nas i to je nešto što izdati nećemo. Jasno, sve ćemo dati od sebe da zadržimo stabilnost vlade. Kako sam vam rekao, dakle, gospodin Radić, od njega ste slušali svašta ovih dana. Ja sam rekao, to je opsjena, iluzionist, slušali ste, zabavili ste se prije jedan dan da će, zamislite, teme vukovarska zaštitarska tvrtka osigurati ovaj skup. Prije toga smo slušali prije tri dana kako ima ministre na svojoj strani, kako evo čuvaju stabilnost vlade, nisu više sa mnom, malo se pojavljuju sa mnom. Ljudi pet puta izašli pred vas, rekli za koksu, ali očito treba svaki dan ponavljati da bi to takvim destruktivcima, ljudima koji pokušavaju prodati nekakvu priču, da bi im bilo pogodno. Znači ja sam vam rekao i u dolasku vamo, miran, savršeno miran, da je ova priča završena prije nego što je počela, da onaj tko je obilazio teren godinama će i dobiti ove izbore, a ne ljudi koji su 5 dana pred izbore po prvi puta se čuli preko telefona ili vidjeli oči u oči sa našim ljudima s terena. Točno smo. Htio sam to rasplinuti i to smo napravili i sa demonstracijom snage terena, i sa fotkom danas, i sa mrežnicom, i sa podrškom prilikom objave kandidature. Cijelo to vrijeme gospodin Radić je bio sam. 2-3 istih ljudi je bilo iza njega, objavu je radio u studiju Z1 televizije, sam, i cijelo vrijeme pokušavao vama prodati priču kako je Domovinski pokret uz njega, kako je on tu maher, kako on sve ima pod kontrolom. Znao je da nema sve pod kontrolom, zato se i ponašao na destruktivan način da nanese maksimalnu štetu Domovinskom pokretu. Kad me pitate o tome zašto su izašli su van zato što su izgubili izbore. Osjetili su da će biti to, dali su jedan prijedlog na glasanje, taj prijedlog nije prošao, znači htjeli su izmijenjati poslovnik za kojega je glasala većina, to je njima bio kidač da se ustanu i odu glasati. U pozadini ne znamo će imati hrabrosti vam reći, sad im je zasmetalo što je glasanje javno. Znači do sad im je smetalo što će glasanje biti po statutu i pravilniku o izborima Domovinskog pokreta, a zatražili smo, ponavljam vam, mišljenje i resornog ministarstva da nam se očituje, koje nam je potvrdilo da opći zakonski akti u državi ne reguliraju unutar stranačke izbore do te razine, da je to stvar unutar stranačkih akata. Unutar stranački akti Domovinskog pokreta koje je radio gospodin Radić i Središnje izborno povjerenstvo koje je izabrano na prijedlog gospodina Radića jednoglasno strane predsjedništva, govori samo sljedeće na tu temu. Da je Središnje izborno povjerenstvo ključno tijelo koje provodi izbore i da oni broje glasove. Držeći se zakona, odnosno stranačke regulative, zakonske, za nas obvezujuće statuta i pravilnika, to je za nas bio jedini mogući scenarij, dakle da se glasa tajno i da Središnje izborno povjerenstvo broji glasove. Kako su u pokušaju i u svojoj nemoći pokušali to osporiti i zavarati trag da će biti pokradeni,
Jedino što je ostalo nekom ko je transparentan, ko čuva stranku, bilo je predložiti, ok, idemo, otvoren scenarij, svi smo ovdje, svi 103 nas je ovdje bilo, idemo glasati i vidjeti tko kako glasa i tko je taj koji ima većinu. I to sada nije valjalo. I to je sada bila prepreka koja samo potvrđuje sve ovo što sam vam nabrajao i govorio do sada.